rekao. Dakle, ni na jednu takvu vrstu situacije nikad nismo trebali reći, pa tako ni sada. Međutim, da bi se nešto realiziralo, mora postojati i mora biti ispunjeni određeni uvjeti. U jednom trenutku se stvorio veliki fokus da se sve samo isključivo rješava sa HBOR-ovim kreditom uz državno jamstvo. Dakle, zato sam i rekao, državno jamstvo je, su novci poreznih obveznika. Kao i kod bilo kojeg državnog jamstva i bilo kojeg drugog instrumenta, sigurno da treba posebno uzeti u obzir sve okolnosti i pripreme i odobravanja, ali i onoga što slijedi nakon toga. Ulaziti sada u problematiku o tome da li su sankcije, da li je cijela ova situacija jedini isključivi razlog za situaciju u samom škveru u brodogradilištu, ja ne bih ponavljao neke riječi koje sam prije rekao, sam sam iskazao određenu dvojbu, odnosno apostrofirao sam i ta dva broda od kojih je jedan u konačnici i izgrađen, drugi gotovo je izgrađen, ali u većem dijelu je, kako god bilo, dakle i ovaj puta ću iskoristiti priliku, dakle neka stručne službe HBOR-a kao i svaki kredit rade sa klijentom, potencijalnim klijentom na način da dobiju sve važne informacije na koji način i kako te novci su potrebni, kako će se s njima raspolagati i da dobijemo određeno jamstvo i garancija da će poslovni model biti i dalje kao takav održiv. Znamo i sami da su pokrenuti neki pravni koraci, između ostaloga predstečajna nagodba kao takva, ona u smislu režima državnih potpora i odobravanja bilo kakvih državnih jamstava, kredita i sl. Jedan dodatni moment koji nažalost još dodatno posložnjava situaciju. Ali uzimamo to sve u obzir, međutim opet ponavljam, cijenim interes javnosti i moje da naravno odgovaram na vaša pitanja, vrlo je složena sama situacija i sama struktura, način funkcioniranja samog brodogradilišta, a isto tako i sve ovo što je vezano. Neće se sve riješiti samo isključivo da netko da nekakve novce i mislimo da su svi problemi kao takvi riješeni.